Novi koronavirus COVID-19 otkriven je u Kini krajem 2019. Riječ je o novom soju koronavirusa koji prije nije bio otkriven kod ljudi, a genetski je usko povezan s virusom SARS-a i ta dva virusa imaju slične karakteristike, iako su podaci o ovom virusu još uvijek nepotpuni. U prva dva mjeseca epidemije COVID-19 prijavljeno je preko 100.000 oboljelih sa značajnim širenjem bolesti izvan Kine i zahvaćajući veliki broj država širom svijeta, uključujući i Europu. COVID-19 trenutačno je prisutan u 156 država i teritorija, u svijetu je zaraženo oko 182.000 ljudi, zabilježeno je oko 7.100 smrtnih slučajeva. Nakon Kine, koja ima najveći broj smrti, Europa je sada žarište epidemije s više od 2.000 mrtvih, uglavnom u Italiji. Brojka zaraženih u Europi premašuje 51.000 ljudi. Osim Italije, nova žarišta su Španjolska i Francuska. I dok se Europa protiv koronavirusa bori koristeći najdrastičnije mjere poput zatvaranja masovnog testiranja, praćenja kontakata zaraženih, stvaranja karantena, zatvaranja vrtića i škola, institucija i vjerskih zajednica, u Velikoj Britaniji njihova strategija da se u što kraćem vremenu što više mladih ljudi zarazi i stekne imunitet krda izaziva brojne kontroverze. U Hrvatskoj svakim danom sve više oboljelih. U našim susjednim državama slična situacija. U Bosni i Hercegovini proglašeno je izvanredno stanje, granica s Hrvatskom ostaje otvorena. Većina pak potvrđenih slučajeva u Hrvatskoj zarazila se u inozemstvu, a ostali zaraženi su njihovi bliski i uglavnom obiteljski kontakti. U Hrvatskoj je testirano više od 1000 uzoraka, pod zdravstveni nadzor stavljeno je više od 9000 osoba. U karanteni je do zaključenja ovog priloga smješteno 63 ljudi, 24 strana državljana i 39 hrvatskih. Borba protiv koronavirusa se nastavlja, poduzimaju se nove, čak i drakonske mjere kako bi se spriječilo daljnje širenje. Dobar večer, poštovani gledatelji u Točki gledišta. Kao što ste uvodno imali priliku i vidjeti, naša tema je više nego aktualna. Širenje koronavirusa, novog koronavirusa COVID-19. Situacija se iz dana u dan mijenja. U Hrvatskoj je trenutačno 69 zaraženih. Kako se naša Dubrovačko-neretvanska županija bori s ovim virusom? Jesmo li spremni za borbu s COVID-19? Reći će mi moji gosti. Prije nego što ih predstavim ovdje u studiju, moram naglasiti kako telefonske linije nećemo otvarati, ali svi vi, ukoliko imate pitanja, emisiju uživo možete pratiti putem naše službene Facebook stranice, pa tu možete postavljati pitanja ili komentirati. Ja ću pitanja prenijeti mojim gostima. Sad u studiju pozdravljam Joška Cebala, načelnika Stožera civilne zaštite Dubrovačko-neretvanske županije i ravnatelja Dubrovačke opće bolnice Marija Bekića. Dobar večer obojici, dobrodošli u Točku gledišta. Dobar večer i pozdrav svim vašim gledateljicama i gledateljima. Dobar večer. Nismo baš previše udaljeni jedni od drugih, ali evo nadam se da nam neće ništa biti. Ravnatelju Bekić, od vas ću krenuti. Kakva je situacija u našoj Dubrovačko-neretvanskoj županiji po pitanju zaraženih? Službeno se kaže da nema zaraženih, međutim evo danas razno razne špekulacije dolaze do nas da je navodno taj Austrijanac koji je hospitaliziran ipak zaražen koronavirusom. Evo prije emisije na Facebook stranici sam vidjela od jednog lokalnog portala kako je navodno ova ambulanta u Župi Dubrovačkoj da je zatvorena i da ima zaraženih koronavirusom. Idemo sad sve razjasniti. Što je od toga neistina? Možemo li potvrditi, demantirati? Puno informacija doista kola u javnosti. Dakle, ono što trebate znati da jedine prave istinite informacije su informacije koje izdaje stožer. Dakle, stožer Dubrovačko-neretvanske županije za borbu protiv koronavirusa, dakle, i opća bolnica Dubrovnik, sukladno napucima i Ministarstva zdravstva i našeg lokalnog, dakle, stožera županijskog, točno je, znači, protokolirani su, znači, točno postupci i sve podatke koje dobijate, jedino oni koji su vrijedni, koji su istiniti, jesu iz stožera. Dakle, to nisu ni neslužbeni podaci iz bolnice ili neke druge ustanove. Zaista s te strane smo centralizirali tu komunikaciju upravo da bi se ovakve dezinformacije, i koristim priliku da upozorim, dakle, pojedince ili sustave koji plasiraju ovakve dezinformacije kao što ste ove koje ste spomenuli na početku emisije o potencijalnom pacijentu zaraženom koronavirusom, da oni time vrše i kazneno djelo. Dakle, svaki dan slušamo
Upozorava nas se od strane svih nacionalnih razina da se ne stvara strah i panika bespotrebna. Upravo ovo je jedan, nažalost, loš primjer sa tim takozvanim Austrijancem, da je pozitivan ili nije pozitivan. Kad se dobije nalaz, nalaz će biti saopćen Općoj bolnici Dubrovnik. Opća bolnica Dubrovnik će svojim protokolom to dostaviti županijskom centru i točno u određeno doba dana će se ta informacija svim medijima objaviti. Prema tome, ono što možemo reći da ta informacija nije točna. Nije točna. U smislu da nije došao dakle na nalaz, ali informacija stiže sutra ujutro. Međutim, definitivno u ovom trenutku je ta informacija netočna. A što je ovo sa ambulantom u Župi Dubrovačkoj? Na društvenim mrežama nemam također nikakvu informaciju. Ambulante... Papir nalijepljen ambulantu gdje stoji da je zatvoreno. A zatvoreno jedna stvar, zašto je zatvorena, to je druga stvar. Znači u ovom trenutku, ono što mogu reći sa 100% sigurnosti, u Dubrovačkoj Neretvanskoj županiji ne postoji nijedan pacijent koji ima COVID-19, odnosno zaražen, inficiran koronavirusom. Hoće li biti, da li su oni među nama, nisu li, to nije zapravo ni na nama. Na nama je da poduzmemo sve mjere da se minimaliziraju negativni učinci. Kakve mjere vi u stožeru poduzimate da se minimiziraju ovi negativni učinci? Pa evo, kao što vjerujem i svi naši gledatelji znaju, stožer civilne zaštite je temeljen odluke Nacionalnog stožera civilne zaštite Republike Hrvatske, stavljen praktički u puni pogon, i to od 27. veljače ove godine. Stožer je isto tako i prije tog datuma imao sjednicu stožera na kojem je između ostalog bila i tema ova nadolazeća situacija u vezi koronavirusa. Ono što želim istaknuti, ja, ravnatelj Opće bolnice je to već rekao, dakle, mi od samog početka radimo sukladno napucima Nacionalnog stožera civilne zaštite. Svjedoci smo da se to iz dana u dan mijenja. Sada smo došli u fazu da se praktički napuci mijenjaju iz sata u sat. Mogu reći samo evo jedan primjer i problem na koji nailazimo. Dakle, avion iz Njemačke uzleti po jednim uputama, sleti nam po drugim uputama. Jednostavno moramo biti prilagodljivi u roku od nekoliko minuta. Moramo se, da tako rečem, prilagoditi i postupati po tim uputama. Morate biti svjesni da to nije jednostavno. Kada vam dolazi 100 putnika koji imaju i dolazu iz zemalja koje su, kako se govori, u crvenoj zoni, jednostavno morate u trenutku reagirati. Ja želim, evo, na samom početku ove emisije zahvaliti stvarno svim službama, dakle, od sanitarne inspekcije, granične policije, Zavoda za javno zdravstvo, naravno Općoj bolnici Dubrovnik i svim ostalima koji praktički u ovih posljednjim danima rade 24 sata dnevno. Svi ste vi koordinirani. Koliko puta se sastajete? Pa sastajemo se stalno. Kao što sam rekao, jednostavno kontinuirano zasjedamo, ovisno o temi. Ko je sve na tim sastancima? Sve žurne službe na području županije, uključujući predstavnike bolnice, tako, i predstavnici Zavoda za javno zdravstvo i policije, isto tako bili smo svjedoci, dakle stožer je radio i, da rečemo tako, i tematske sastanke, dakle imali smo sastanke s predstavnicima lučkih uprava s područja Dubrovačko-neretvanske županije, sa zračnom lukom Dubrovnik, turističkom zajednicom, isto tako stožer imao sastanak i s predstavnicima Hrvatske gospodarske komore, Hrvatske obrtničke komore i sa svim onima koji u datom momentu imaju određene probleme. I evo, mi u stožeru onda pripremamo i određene mjere, određene radnje, plasiramo ih dalje ili poduzimamo ono što zaključimo na tim sastancima. Koje ste mjere pripremili konkretno? U vezi sa svim ovima s kojima ste se sastali, je li ima panike među redovima i ovih gospodarstvenika? Pa pazite, ne bih rekao da ima panike, ima dosta pitanja. Situacija je, dakle, izvanredna, nije nešto što je... U biti nije nitko očekivao da će doći do ovoga. Ljudi su nekako možda olako shvatili cijelu ovu situaciju. Pa pazite, ja ipak i to moramo zahvaliti našu stanovništvu. Velika većina stanovnika se ponaša odgovorno. Nažalost, ima pojedinaca koji ne postupaju sukladno uputama, sukladno napucima, na takav način ugrožavaju prvo svoje zdravlje,
zdravlje svojih ukućana, svojih najmilijih, ali isto tako i šire društvene zajednice. I jednostavno, evo i večeras nam je prilika da pozovemo sve naše stanovnike, sve naše sugrađane da poštuju te naputke i na taj način prvenstveno, dakle da čuvaju sebe i onda sve oko sebe. Gospodine Bekić, mnogi se pitaju, evo, dosta tih neslužbenih informacija, špekulacija, kola, doista ljudi više ne znaju kome vjerovati, jer iz minute u minutu se situacija mijenja. Mnogi će reći, pa kako je moguće da u našoj županiji nema zaraženih? Pa zato jer je naša županija na vrijeme i naša opća bolnica na vrijeme prije drugih zdravstvenih ustanova shvatila opasnost od korona zaraze. Mi, vi znate, još jedno ponoviti i podsjetiti nas da smo mi imali malu epidemiju ospica prije 2 godine. I uspješno ste to riješili. Čujte, uspješno smo riješili, ljudi nisu bili dovoljno procijepljeni, poslije toga je ta postotak zaista porastao, tada smo se već organizirali. Dakle, prilično smo se organizirali tada i kadrovski i prostorno. Slijedila je prije godinu dana epidemija gripe, gdje trećina zaraženih influencom u cijeloj Republici Hrvatskoj bila u Dubrovačko-neretvanskoj županiji. To su bile stotine ljudi sa upalama pluća kao posljedicom gripe. Od toga oko 400 ljudi je bilo hospitalizirano u općoj bolnici Dubrovnik. Tada smo već izmještali pacijente na druge odjele, prilagođavali se broju zaraženih i sukladno tome se i ponašali. Tako da ova sada neće biti pretjerano ako rečemo da nas ova situacija nije pretjerano ni uplašila ni pretjerano iznenadila. Čujte, veliki centri su problemi jer tamo postoji puno bolnica, postoji to jedan subspecijalizirani sustav koji nema direktne veze, puno međusobne komunikacije i to je jedna sjajna situacija bila za širenje koronavirusa. Zaista u jednoj manjoj ustanovi gdje je velika razina odgovornosti, zaista gdje imate jednu dvojicu liječnika po odjelu ili trojicu, zaista ti ljudi moraju dobro paziti što rade, kako rade, kad su ljudski i materijalni resursi ograničeni. Upravo su to bile naše prednosti. Ovo pitanje zašto nema koronavirusa do sada kod nas je i vrlo jednostavan odgovor. Dakle, prvo ove mjere koje smo mi poduzeli, koje je poduzeo stožer, dakle koordinirana akcija i zdravstvenog sustava i ono, kako ja volim reći, represivnog sustava, dakle policije, ali i vatrogasci i svi ostali, dakle lokalni značajni kapaciteti su zaista koordinirano djelovali. I ono što treba istaći, uvijek kad se predstavlja opća bolnica Dubrovnik prema vanka, uvijek kažemo da imamo specifičan zemljopisni položaj. U ovom trenutku smo još uvijek izolirani do završetka Pelješkog mosta, i zaista treba napraviti sve da se ta specifičnost, ta izolacija u ovom trenutku okrene u našu korist, odnosno da bude jedan pozitivan faktor, odnosno da se lakše kontroliraju ljudi koji ulaze u našu županiju, odnosno grad, tako da nadzor granica tih nekoliko graničnih prijelaza je najmanji problem. Svakako ono, ćemo o granicama poslije. Ono što čega zaista objektivno bojim nije više ta mogućnost širenja strane stranaca, već internih, dakle, naših lokalnih stanovnika koji su privremeno, na primjer, u Zagrebu. Dakle, ako će doći virus, pretpostavljam da će s te strane doći. Znači, vi mislite da u biti neće donijeti zarazu, recimo, neki turisti, već domaći ljudi? Pa vidite, turista de facto više nema. Oni su još uvijek tu, odnosno tu su oni koji se zatekli. Dakle, koji nisu došli nakon ovih mjera. Vi ste imali situaciju gore da već imate koronu na 2 klinička bolnička centra. Evo, mi smo povukli sukladno naputku ministarstva i naše specijalizante, ali smo opet preoprezni da ih se prerano ne uključuje u sustav, pogotovo ove koji su bili u obilasku Rebra, odnosno Dubra, apsolutno 10 dana, sigurno ne. Ono što me zanima, što su me isto jedan od naših sugrađana danas pitao kad je čuo da imam emisiju na ovu temu, kažu ljudi, kako ću znati je li gripa ili je COVID-19? Idemo kratko samo. Znam da niste epidemiolog, ali evo liječnik ste. Jednostavno, ima nekoliko brojeva, 112, epidemiološki zavod i svog liječnika obiteljske medicine ili doći u opću bolnicu Dubrovnik. Dakle, ljudi mogu imati temperaturu, ima taj karakterični suhi kašalj, nadraženost globolja, dakle nekako stezanje u prsima. Opći, recimo, simptomi, sad ima li sekreta na nos ili nema, to je sad
za sada vele da nema. Uglavnom, ti su neki karakterični simptomi. Ljudi se, dakle, moraju javiti na ove tri adrese i oni su upućeni u bolnicu. Iako imamo i ljudi koji su došli direktno sa ceste, koji nisu bili adekvatno informirani, najvažnije je da ti ljudi, dakle, oni kad ulaze uopće u bolnicu Dubrovnik, ne pušta ih se odmah u objedinjeni bolnički prijem, ili su napisano je točno na ulazu kakvi su simptomi sa kojima se trebaju javiti na stražni ulaz gdje je odjel za zarazne bolesti. Dakle, oni se direktno tamo trebaju javiti sa tim karakterističnim simptomima i jasno koji su bili u nekoj od ovih crvenih zona. Ukoliko nisu bili, onda će doći na hitni prijem. Opet neće imati direktan pristup, već će proći određenu trijažu. Jasno da mi koordinirano radimo i sa epidemiolozima i da nam oni onda probiru te pacijente, dakle, ko ima veću mogućnost i kakvu obradu raditi. Prije nego što postavim pitanje gospodinu Cebalu, još kratko, a vama, koliko sada do sada, evo, ste testirali ukupno ljudi na ovaj COVID-19, koliko ljudi je pod zdravstvenim nadzorom? Znamo da je dvoje ljudi u karanteni, je li to i dalje 100% informacija da je dvoje u karanteni ili ih ima više? Dakle, ovako, u ovom trenutku ne bih koristio izraz karantena, dakle, to će gospodin Cebalo reći. Opća bolnica Dubrovnik liječi ljude koji su bolesni i liječe te bolesne koje će imati, eventualno neće imati. Dakle, mi smo imali nekoliko pacijenata. U ovom trenutku i u općoj bolnici Dubrovnik smješteno troje pacijenata čije nalaze čekamo iz Zagreba. I to su oni zajedno, hospitalizirani, tako, i zajedno, u izolaciji. Točno tako, oni su hospitalizirani, oni su u izolaciji, njima su uzeti uzorci i uzorci su poslati u Zagreb na analizu, očekujemo ih sutra ujutro. Ne možete govoriti o dobnoj skupini tih izoliranih pacijenata? Pa svi su tri muške osobe, evo samo to mogu reći, da su različiti su državljani. Nisu i hrvatski državljani, različitih životnih dobi. Sve, znači, dvojica su mlađe, jedan je starije životne dobi. I svi su tri muškarci. Ono što hoću reći, dakle, do sada s ovom trojicom su imali 8 pacijenata na našem zaraznom odjelu sa mjerama izolacije. Dakle, od tih 8, od 7 je 4 bilo negativno, troje se još čekaju nalazi. Po muškarci su i među najugroženijom skupinom u stariju populaciju, ako sam dobro to... Tamo se negdje čita da su žene inače su dugovječnije i imunološke su jače. Tako da su naše da bi to bio uzrok zašto muškarci lošije prolaze. Je li vas strah? Ne, ni najmanje. Ni najmanje vas nije strah. Najmanje. Gospodine Cebalo, vas? Nije. Ni vas nije strah. Recite mi što se tiče ove karantene. Dvoje u karanteni? Tako. Ili više? Dvoje je u karanteni. Negdje se pojavilo u nekim lokalnim medijima da je više u karanteni. Pa evo, zato smo... Zato je bitno, evo, u ovoj emisiji idemo sve demantirati. Nije cilj stvoriti ni širiti paniku, nego čisto informirati i educirati naše sugrađane i gledatelje ove emisije i Dubrovačke televizije. Slažem se. I stožer civilne zaštite Dubrovačko-neretvanske županije svakodnevno u 15 sati obavještava medije i iznosi sve podatke koje se dogodile u protekla 24 sata. Pitali ste i zašto i kako nema zaraženi na području naše županije. Niz mjera je do sada poduzeto. 461 mjera, odnosno rješenje od strane sanitarne inspekcije je proslijeđena Zavodu za javno zdravstvo koji kontroliraju. 211 osoba, nad 211 osoba je završen taj zdravstveni nadzor. Danas, prema posljednjim podacima, imamo 92 rješenja od strane sanitarne inspekcije kojim je određena samoizolacija za naše sugrađane. I kao što ste rekli, imamo dvije osobe u karanteni. Radi se o stranim državljanima, dakle državljani Sjedinjenih Američkih Država i Argentine. I evo, ja još jednom apeliram i na vas medije, iako moramo istaknuti da velikom većinom mediji vrlo korektno komuniciraju ovu situaciju, ali evo, ja bih zamolio da ne širimo, izlazu razni podaci da je u karanteni petoro, šestoro, sedmoro. Jednostavno, ako i dobijete takvu informaciju, evo, obratite se stožeru, stožer će na takve stvari sigurno reagirati odmah i na vrijeme. Je li dovoljno samo u 3 sata izaći s tim priopćenjem? Je li možda potrebno 2 puta tijekom dana izlaziti s informacijama? Ma možemo mi izlaziti i 2 puta dnevno s takvim informacijama. Procjena je naša, procjena je na kraju krajeva i struke. Vidite da
da i nacionalni stožer je u početku imao dvije konferencije za medije, kasnije se to svelo na jednu. Danas, obzirom na situaciju da se stalno mijenja, bude ih i više, mislim da je, što se naše situacije tiče, za sada dovoljno jedan put dnevno izdati s takvim informacijama, ali naravno u slučaju potrebe i u slučaju nekakvih novih vijesti da ćemo obavijestiti javnost o tome. Koliko su već dugo to dvoje u karanteni? Jesu to strani državljani koji su došli sa onim talijanskim iz Rima letom ili? Da, ako se ne varam, to su putnici koji su došli iz Rima. Ako se ne varam, 10.3. smo mi njih primili u karantenu. Dakle, evo, sedam dana su već u karanteni. Mi smo bili i u kontaktu s njihovim veleposlanstvima. Oni su zadovoljni uvjetima. I evo, kakve uvjete ste im omogućili? Dakle, karantena, nažalost, to sam isto već isticao, Dubrovačko-neretvanska županija je bila primorana prva u Republici Hrvatskoj staviti u funkciju, dakle, karantenski smještaj. Uvjeti zadovoljavaju sve one uvjete koji su nam spušteni od strane nacionalnog stožera. Dakle, imaju osigurane i tri obroka dnevno i sve ono ostalo, dakle, što treba za jedan normalan život. Sigurno da ni njima nije jednostavno biti u karanteni, odnosno to je ta jedna vrsta samoizolacije. Međutim, evo, ja vjerujem da ćemo bez problema i mi, a i oni izdržati tih 14 dana. Odlično, kratko ćemo predahnuti. Cijenjeni gledatelji, svakako ostanite s nama. Idemo na jedan kratki reklamni blok, nakon kojeg slijedi također jedan kratki prilog, pa smo ponovno zajedno u studiju. Vrijednosti koje su nam svima potrebne u ovom trenutku jesu solidarnost i zajedništvo. Stoga vas molim da pokažemo ono što smo uvijek znali pokazati u trenucima kada nam je bilo najteže. Dio je to video poruke koju je gradonačelnik uputio svim sugrađanima zbog pandemije koronavirusa, ističući s jedne strane realnu opasnost od zdravstvene ugroze, a s druge i neizvjesnost za gospodarsko stanje. Slijedom toga u gradskoj upravi održan je i sastanak s gospodarstvenicima. Nismo razgovarali naravno samo o onome kako i na koji način pomoć gospodarstvu, nego kako i na koji način u ovom trenutku gospodarstvo može pomoć i zdravstvenom sustavu i ugroženim osobama na području grada Dubrovnika. Svi su se stavili apsolutno na raspolaganje i zbog toga im se zahvaljujem. Razmišljalo se naravno i o budućnosti, točnije o razdoblju nakon prestanka virusa. Franković ističe kako se nada da će dubrovačko gospodarstvo krenuti uzletno od 1. srpnja. Nakon što prođe cijela ova situacija, grad Dubrovnik odrediti jedan financijski paket u kojem će pomoć općenito gospodarstvenicima bez obzira iz koje djelatnosti oni dolazili, kako bi se što prije oporavili od koronavirusa i kako bi krenulo cijelo gospodarstvo naprijed. Istaknuto je kako je ključ suradnja sa županijskim stožerom civilne zaštite u kriznim vremenima. Franković naglašava, radi se dobar posao. Apsolutno sam zadovoljan prije svega odgovornošću kako postupaju, pa i svim rezultatima koje je stožer do sad napravio. Brojni su napori uloženi, o nekima možemo više javno pričati, o nekima manje, ali je činjenica da je uspješno stožer do sada odradio cjelokupni svoj posao. Dodajmo i kako je gradonačelnik danas održao i sastanak s čelnicima gradskih tvrtki i javnih ustanova, na kojem je ponovno istaknuto zdravlje građana kao prioritet, sukladno čemu su ustanove i tvrtke prilagodile svoje poslovanje. Pohvale gradonačelnika Mata Frankovića, stožeru civilne zaštite Dubrovačko-neretvanske županije, ne moram ni pretpostavljati, ni pitati kako on to puno znači. Pa dobro radite svoj posao. Pa mi se trudimo odraditi sve ono što moramo. Moram tu pohvaliti i grad Dubrovnik, ali i ostale, naravno, jedinice lokalne samouprave na području naše županije. Ne znam da li sam to prije napomenuo. Imali smo i zajednički sastanak stožera sa svim načelnicima i gradonačelnicima, gdje smo ih upoznali sa svim onime što je stožer do sada odradio. Isto tako su oni nas upoznali sa nekakvim problemima i situacijama s kojima se susreću na terenu. Evo, isto tako prije nekih sat vremena, a u suradnji i u dogovoru s gradonačelnikom i gradom Dubrovnikom, firma Sanitat i
I čistoća. Dakle, donesen je nalog za mobilizaciju, odnosno ta dva trgovačka društva u vlasništvu grada Dubrovnika će nam biti pri ruci za normalno funkcioniranje karantenskog smještaja, ali isto tako... Na koji način, idemo to malo pojasniti za naše gledatelje? Pa dakle, postoju i nakon transporta osoba u karantenu, uopće u bolnicu Dubrovnik treba napraviti dezinfekciju kako automobila ili evo, na primjer, za ovog državljanina Austrije prijevoz sa Kalamote do bolnice trebalo je napraviti. Dakle, tu ne uskočila i pomorska policija Gliser. Nakon tih svih radnji treba napraviti dezinfekciju svih tih prijevoznih sredstava. Tu nam je zasigurno, će nam i u budućnosti trebati velika pomoć. Isto tako za odvoz komunalnog otpada iz karantene. Isto tako dobili smo naloge za mobilizaciju, a sve u suradnji s njima. Oni već i nekoliko dana nam pomažu. Dakle, HGSS i Caritas, ja evo želim i ovom prilikom i njima zahvaliti, velika nam pomoć njihova, dakle, u osiguravanju samog karantenskog smještaja, isto tako dostava hrane i svega onoga što je potrebno kako bi karantena mogla normalno i nesmetano funkcionirati. Svi ste, znači, umreženi, dišete i radite kao jedno. Provodi li se ta dezinfekcija tog javnog prijevoza? Evo, u konkretnom slučaju, jeste li upoznati, dezinficirali Libertas svoje autobuse? Naravno, ponavljam. Dakle, naputak što se tiče javnog gradskog prijevoza je došao prije nekoliko dana a vidjeli smo iz medija da gradski, dakle, javni prijevoznik to uredno odrađuje. A ukoliko netko ne bude odrađivao? Pa sigurno da su tu i kontrole. Kazne? Sigurno da sankcije postoje, detalje ne znam. Ne možete sad trenutno. Ali grad Dubrovnik, sva trgovačka društva u vlasništvu grada, isto tako i županije, svih ostalih jedinica lokalne samouprave, radu sve sukladno napucima nacionalnog stožera. Isto tako je, evo, da možda i to spomenemo, od strane nacionalnog stožera su podignuti i svi stožeri civilne zaštite jedinica lokalne samouprave. Isto tako ide se sutra na Saboru i u izmjene zakona o civilnoj zaštiti. I stožeri civilne zaštite jedinice lokalne samouprave će također sada ući u taj lanac, da tako kažem, i dobivati naputke. Centralizirat će se u stvari. Centralizirat će se odluke, što je ide izuzetno... Ide se od vrha, što je izuzetno a vi provodite bitno. Te odluke. Tako je, tako smo praktički funkcionirali i do sada, s tim da smo veliku većinu mjera provodili, dakle, mi kroz stožer civilne zaštite na županijskoj razini. Sada će nam se u tomu pridružiti jedinice lokalne samouprave i ja vjerujem da ćemo i dalje na kvalitetan način funkcionirati kao što je to bilo do sada. Sljedeće pitanje za gospodina Bekića, ravnatelja bolnice. Iz režije mi javljaju kako je na Facebooku jedan od komentara vezan za respiratore u Dubrovačkoj općoj bolnici. Ljudi baš nisu zadovoljni s brojem respiratora koje imamo. Koliko je respiratora u Dubrovačkoj općoj bolnici i hoće li se nabavljati novi respirator? Možemo se odmah nadovezati je li sve spremno u slučaju da dođe do zaraze, kakva je infrastruktura u bolnici? U bolnici Dubrovnik imamo dovoljno respiratora u odnosu na one osobe koje ih primjenjuju. Dakle, mi morate evo, znati... Evo, gospođa rekao 16 respiratora. Je li to imamo u intenzivnoj jedinici, dakle, imamo 10 respiratora na kojima stalno rade kolega anestezijolozi. Dakle, ne može baš ni jedna osoba raditi na jedan respirator. Dakle, postoje točno stručne smjernice. Dakle, postoje stručne smjernice, prema tome mi za naše prilike imamo sasvim dovoljan broj respiratora za jednu bolnicu naše veličine i za broj ljudi koji dolaze u intenzivnu jedinicu u mirnodopskim uvjetima. Ima, znači, 10 respiratora stacionarnih, imamo 6 pokretnih, imamo 10 anestezioloških uređaja koji se mogu preinačiti i u određenim uvjetima, kao što je sada ova situacija, na daj Bože potrebe, mogu funkcionirati kao respiratori.
Ono što smo, mi smo naručili jedan respirator prije događanja sa koronavirusom i taj respirator bi za sada, nema nikakvih najava da neće biti drukčije, trebao biti isporučen u prvom tjednu travnja mjeseca, dakle vrlo skoro. U suradnji sa gradom Dubrovnikom smo pokrenuli žurni postupak nabave respiratora, tako da otprilike u nekih mjesec dana, možda nešto više, očekujemo još 4 respiratora, što je zaista za našu bolnicu, naše veličine, za naše potrebe i za broj djelatnika koji se nalazi u ustanovi, koji su osposobljeni za rad sa respiratorima i educirani, sasvim adekvatan. Vi smatrate da je to sasvim dovoljna brojka? A čujte, ne što možemo se sad imati... Što ako se dogodi da bukne, ne daj Bože? Buknu je bukle, to se dogodilo i drugdje, mi na to ne možemo utjecati. I kako ćete onda u takvoj kriznoj situaciji? Ne možemo imati 1000 respiratora, jel? Bilo bi lijepo, ali jednostavno mi nemamo te ljude. To možda ima, nema ih čak ni Zagreb. Nije ih imala ni Italija. Dakle, to će se mijenjati ovisno o situaciji. Međutim, za ona prvi udar, mislim da je to sasvim adekvatno. Što će se događati, ne mogu reći. Međutim, najvažnije je što više minimalizirati posljedice i mogućnost nastanka i širenja korone. Dakle, prevencija ovdje je najvažnija. Kad već mora doći do toga da liječimo te pacijente, mi smo naručili dovoljne količine od lijekova, rezervnih antibiotika, imamo svega dovoljno maske, imamo dovoljno, a čujete, izobilje je vrlo šarolik pojam, dakle imamo dovoljno, je točan odgovor, i maski i zaštitnih odijela i naravno smo napravili raspored unutar ustanove da što veći broj pacijenata možemo smjestiti, da točno znamo koji su naši smještajni kapaciteti, a koji su gdje najugroženi, a čujete, bolnica ima trenutno dakle 299 akutnih ležajeva, još nešto stolica, dakle mi možemo dosta smjestiti, međutim kada bi došlo do neke ekstremne, dakle pandemije lokalne, kada smo imali više stotina ili tisuća, ne daj Bože, to do toga jasno neće doći, oboljelih u našoj županiji, našem gradu, jasno da oni svi ne bi bili u bolnici. To je jasno, evidentno. Bolnica u određenom sustavu nemate samo dakle pacijente koji boluju od korone, imate i druge uzročnike bolesti, imate kardiovaskularne pacijente koji su trenutno dakle smrtonosno ugroženi, imate traumatizirane pacijente, imate cijeli niz ostalih malignih stanja koji brže dovode do smrti nego onih najtežih slučajeva koronavirusa. Dakle, bolnica se mora brinuti i moći zbrinjavati različite patološke entitete, odnosno različite razloge onoga što ugrožava pacijente i što dolazi u ustanovu, ali oni najugroženiji pacijenti, za njih su dakle planirani bolnički smještaj, a takvih još uvijek srećom nemamo, ali za određeni broj iznenadnog velikog broja imamo sasvim dovoljne kapacitete. Ono što me još zanima, evo vidimo... Uvijek se ljudi uhvate nečega, komentiraju, raspravljaju, međutim moraju znati... Evo, ali isključili smo telefonske linije, ali smo omogućili putem Facebooka. To čista situacija što se tiče ovih respiratora, ima i koliko ih treba imati bolnica naše veličine s našim brojem ležaja, s našim brojem... Nema potrebe za takve, većim brojem. Velim, za onaj broj anestezijologa i smještajnih jedinica mi imamo dovoljno respiratora. Kolika će biti epidemija, kako će to biti uvjet, hoće li je biti, ako bude, u kojem opsegu. Dakle, ne možemo sad govoriti o tisućama respiratora, to je uopće smiješno, evo na takav način to raspravljati, ali važno da imamo dovoljno za jedan prvi udar. Odlično. A recite mi, evo u Zagrebu su zaraženi liječnici koji su bili na putovanjima, a nisu to prijavili. Imamo li uopće u bolnici Dubrovnik takvih slučajeva? Ima li liječnika koji su boravili možda posljednjih tjedan dana negdje u inozemstvu da vi to ne znate ili da znate možda kakva nemamo je situacija? Nemamo takvih primjera, nemamo takvih primjera. Vodite evidenciju tko gdje se kreće, znamo, putuje. Znamo gdje se tko kreće, gdje se tko putuje. A danas je bio i upit nakon ovih događanja na ova dva u Dubravi i na Rebru od Ministarstva zdravstva, gdje su svi dakle podaci o zadnjih dva tjedna kretanja naših svih djelatnika opće bolnice, ali baš svih prosvjeđeni ministarstvu. Dakle, ko je bilo gdje boravio u inozemstvu, pa čak i u Neumu i bilo kojim bližim područjima, svi su uredno prijavili, svi su dali datume gdje su i kad bili. To se gore nalazi, međutim ovo što mogu reći zaista da nemamo ljudi koji su bili u toj crvenoj zoni. Ako se Zagreb jasno ne proglasi crvenom zonom,
onda bi bio veći problem. Znači, ljudi naši, zaista, evo, nemamo podatak. Mali je grad i manje više i bolnica, manje više sve se zna. Smiješno je reći tko se gdje kreće, ali ljudi nisu bili u tim ugroženim područjima. Ali evo, da su bili negdje možda u inozemstvu putovali, ništa od toga nema. Pa znate, evo, ja ću reći samo da i ovi specijalizanti koji smo povukli su rekli, čujte, ja sam bio ovima koji su bili u Dubravi i na Rebru, sam se zahvalio i rekao sam da pričekaj 10-15 dana u kućnoj izolaciji koji će dolaziti u Dubrovnik, s druge strane, odnosno samoizolaciji, da se jave epidemiologu. Dakle, to je ona uputa koju su oni dobili, mada i oni nisu bili prvi red nekakve zaštite, ali zaista želimo sve prevenirati. Ja. Gospodine Cebalo, idemo provjeriti sad kakvo je stanje što se tiče, koordinirate sa svim službama, već nekoliko puta ste tijekom emisije istaknuli, kakvo je stanje sa zračnom lukom Dubrovnik, sa lučkim upravama, kakvo je stanje na otocima, što će biti s linijama prema otocima? Pa dakle, evo, kao što sam istaknuo... Hoćemo li prvo od zračne luke Dubrovnik, smanjio se broj letova, ako se ne varam, imamo let za Zagreb, je li tako? I imamo let za Grčku, taj leti? I za London, ako se ne varam, isto tako imamo najavljene letove. Moram Turkish istaknuti... Airlines isto leti za Istanbul. Ono što je prvih dana bio, da tako rečemo, najveći izazov i najveći problem je upravo dolasti aviona u zračnu luku Dubrovnik. Kao što sam istaknuo, avion bi poletio, a na snazi su jedne mjere, a sletio bi s drugim mjerama. Međutim, evo, stvarno moram i pohvaliti i zračnu luku Dubrovnik koja je uvijek bila na raspolaganju, graničnu policiju, sanitarnu. Dakle, mi smo uspjeli, ako su naši državljani, dakle, dobivali su rješenje o samoizolaciji. Bilo je dosta državljana Crne Gore i Bosne i Hercegovine. U suradnji s policijom smo organizirali prijevoze do granice s tim državama, a dobar dio putnika bi ponovo pošao na let i vratio bi se u destinaciju iz koje je poletio. Što se tiče lučkih uprava, kroz tijekom ožujka mjeseca je bilo najavljeno oko 11.000 putnika na kružnim putovanjima. Za travanje je ta brojka prelazila 50.000, međutim, evo, kako sada stvari stoju, kroz ožujak ne očekujemo uplovljavanja ovih većih brodova na kružnim putovanjima, za svibanj ćemo još vidjeti. Sve te ustanove funkcioniraju odlično, provode se mjere koje izdaje, dakle, nacionalni stožer, ali isto tako oni imaju i svoje postupovnike, svoje protokole kako postupati u ovakvim izvanrednim situacijama. Što se tiče otoka? Pa evo, dakle, linije nacionalnih broda redovno plovi. Ja vjerujem da će tako ostati u buduće. Dakle, nema nikakve bojazni da će bilo kakva dostava, bilo kakve robe na kraju krajeva. Jesu li autobusne linije za Korčulu otkazane? Dobili smo tu informaciju. Da, koliko sam vidio, otkazane su linija Zagreb-Vela Luka, međutim, na kraju krajeva... I što sad kad je otkazano? Pa dakle... Imamo li kakvo rješenje? Svako onaj ko mora... Dubrovnik-Vela Luka ili otkazana? Ja nemam informaciju da je ta linija otkazana, ova je otkazana. Jer mi smo dobili informaciju kako se ne može rezervirati za sutra i preko sutra. Znači, autobusna linija Dubrovnik-Vela Luka. Vi takvu informaciju nemate, nije stigla do vas. I zasigurno... Onda je to dezinformacija ili... Ja samo mogu reći da ja nemam takvu informaciju, tako da, a vjerujem da bi je imao i morao bi je imati. Ono što želim još jednom put istaknuti, a vezano i na linije. Stvarno bi zamolio naše sugrađane da se suzdrže bilo kakvih putovanja, prvenstveno preko granice, odnosno u inozemstvu, ali isto tako i unutar Republike Hrvatske. Neka se na takva putovanja odlučuju samo ako je to zaista nužno. A što će biti sa ovim ostalim aviolinijama? Hoće li oni i dalje, ili imate kakve informacije? Evo, pa, London, Istanbul, Grčka, Atena. Za sada nemamo najave od otkazivanjima. Normalno, ponavljam, ako država donese odluku da se zabranjuju međunarodne linije, onda će to tako biti. Ono što također još ako mi dozvolite, želim istaknuti, a to je funkcioniranje
Nacionalnog stožera civilne zaštite. I to je jedan od osnovnih razloga zašto se mi cijelo vrijeme, dakle, na ovoj županijskoj razini i držimo njihovih uputa i smjernica. Kada vidimo rast oboljelih u nekim nama susjednim državama, onda je to jedan od dokaza da su sve mjere koje Nacionalni stožer provodi pravovremene i učinkovite. Dakle, kada vidimo, dakle, i susjednu Sloveniju koja je imala, ne znam, ako se ne varam, 5-6 dana prvog oboljelog nakon nas, kada vidimo Španjolsku, onda zasigurno da stožer radi odličan posao. Mislite da su njihovi stožeri zakazali? Pa ne mislim da su njihovi stožeri zakazali, nego smatram da su naši odradili odličan posao. Zasigurno da smo imali i iskustva iz susjedstva iz drugih zemalja i da smo, da tako rečem, možda i učili na njihovim greškama. Ali evo, stvarno zahvala i da tako rečem, počast ljudima koji rade u tom stožeru na čelu, dakle, sa načelnikom stožera ministrom Božinovićem, zatim tu je ministar Beroš i doktorica Markotić. Mislim da svima nama i naravno zahvale svim ovim zdravstvenim djelatnicima koji također rade apsolutno danonoćno. Apsolutno. Dakle, oni su na kraju krajeva i stup svega ovoga. Na kraju naš je nekakav zadatak da osiguramo da ne bude preveliki udar kada se taj virus proširi, dakle, među populaciju, među naše stanovništvo, da ne bude nagli udar na zdravstvene ustanove, već da on bude postepen. Idemo još malo predahnuti, cijenjeni gledatelji, još jedan mali kratki reklamni blok, pa se brzo vraćamo na trag. Natrag smo u studiju. Podsjetit ću vas još jednom. Telefonske linije su zatvorene, ali evo, ako gledate emisiju putem našeg Facebooka, možete tu ostaviti komentar ili pitanje, pa ću ga ja postaviti mojim gostima. Ravnatelju, tek se kod nas očekuje da će doći epidemija. Da će to još više rasti. Kakve su sad procjene? Procjene su da, evo, mi rastemo, pratimo ove u Hrvatskoj zaraženih. I to su te procjene. Znači, znam ih koliko i vi. Mjere predostrožnosti se provode na nacionalnoj, na lokalnoj razini. Ljudi se potrebiti testiraju. Određeni dio ljudi u samoizolaciji. Ove ste vidjeli da su u karanteni dvoje. Mi kao ustanova radimo, znači, kao dio jednog lanca, tako da, evo. A taj, sad što se još čekaju rezultati za njega iz Austrije, ako se ne varam, je li on bio s nekim u kontaktu ili... Čujte, on je došao iz Austrije. S kim je on? On je sam došao tu ili... Tako, on je u sobi, u izolaciji. A je li bio netko s njim ili sam doputovao ili... On je, znači, došao prema epidemiološkoj procjeni u Dubrovačku bolnicu. Prije toga je bio tamo, ne znam uopće, evo, podaci tu sam sasvim adekvatni. Ne znate li tu možda sa suprugom ili s nekim prijateljima? Epidemiološka služba je pregledala ga i postupila sukladno smjernicama. I sukladno tim smjernicama je gospodin u našoj ustanovi. A kako vi komentirate ovo da u susjednoj Crnoj Gori nema niti jednog zaraženog? Pa čujte, to je isto kada me pitate kako u Dubrovačko-neretvanskoj županiji ili kao u Dalmaciji, ostalim dijelom nekim Dalmacije, nema toga. Pitanje, dakle, oni su sigurno proveli mjere, isto su, recimo, zemljopisno i oni izolirani, nemaju veliki broj stanovnika, znači to su neke prednosti u borbi protiv masovnih tih epidemija. I pitanje jasno koje se postavlja, da li su svi istestirani. A jesu li svi istestirani? To je isto zanimljivo pitanje. Recite mi, gospodine Cebalo, što se tiče granica, bilo je dosta ovako razno raznih informacija. Je li granica s Neumom zatvorena? Hoće li se zatvarati? Neće li se zatvarati? Pa dakle, evo kao što je sad s granicama? Dakle, granica nikad i nije zatvorena, nego je samo pitanje ko i na koji način može proći preko granice. Dakle, idemo sad tu pojasniti tko i na koji način. Dakle, ono što je za nas najbitnije da i to se komunicira cijelo vrijeme s Nacionalnim stožerom, sa carinom, s graničnom policijom, dakle, osigurat će se koridor kroz Neum. Dakle, da ne bi došlo
u slučaju i da tako, kao što se reče, zatvaranja granica, ne bi došlo do bilo kakve obustave isporuke roba. Međutim, da rečemo i to, da ne stvaramo i paniku kad bi se to eventualno i dogodilo, mi imamo dakle trajektnu liniju od Ploča do Trpnja, gdje se opet sva ta roba može prebaciti do ovog našeg područja. Danas dakle državljani Bosne i Hercegovine mogu dakle slobodno ulaziti u Republiku Hrvatsku i ta mjera i uputa vrijedi dok se ona ne promijeni. Dakle, vidimo da se iz dana i dan mijenja popis država koje su, kao što to zovemo, u crveno. Tako da, evo, u svakom momentu se to može promijeniti i svi smo dužni postupati sukladno tim uputama i napucima. Evo, država je danas, bila je sjednica Vlade Republike Hrvatske, rečeno je kao da idemo u karantenu 30 dana, da će se zatvarati, odnosno da će se ograničiti radno vrijeme ugostiteljskih objekata. Vjerujete li da će to funkcionirati? Pa ja ne da vjerujem, nego sam siguran. Ako i kada takva odluka bude donesena od strane države, svi su dužni to provoditi. Ja vjerujem da će svi... sutra ili tijekom četvrtka na snagu stupa. Tako je. Najavljeno da će sutra tijekom sutrašnjeg dana ili u četvrtak da bi i ta odluka trebala stupiti na snagu, što je dobro, jer struka dakle zna i vrijeme i kada, i sigurno da će to biti jedan od načina da se spriječi dodatno širanje zaraze. Ono što je bitno doista naglasiti u ovoj cijeloj situaciji, pojasniti taj pojam samoizolacije, to ne znači da možete uživati van kao u parku ili šetati vašeg kućnog ljubimca ili s djecom šetati u parku, važno je stati u zatvorenom prostoru, znači nema izlaska vanka. Tako je, ne. Može sam stati u zatvorenom prostoru. Naravno, jer mnogi su pogrešno shvatili tu samoizolaciju. Pa mislim da, dakle, ne bi se ja složio da su mnogi shvatili pogrešno pojam samoizolacije. Dakle, svaka osoba koja ima uvjete i kada se izda rješenje o samoizolaciji dobiva sve potrebne upute. Imamo pojedinaca, neodgovornih pojedinaca koji to ne poštuju. Evo, što se tiče i naše županije. Naše županije, koliko je tih neodgovornih pojedinaca? Dakle, imali smo 8 prijava, da tako rečem, gdje su naši sugrađani... Od kojeg datuma? Kako si? Dakle, do danas, do prije nekoliko sati smo imali 8 prijava. Policija je postupila po tim prijavama i ono što, nažalost, moramo istaknuti da je jedan naš sugrađanin nije poštovao rješenje o samoizolaciji. Naravno, protiv njega je sukladno zakonu podnesena kaznena prijava. Kaznena prekršajna prijava. Kazne su isto velike? Tako, mislim da je od 8 do 120 tisuća kuna. Do 120 tisuća kuna. Ako se ne varam, ako se toliko opetovano... Toliko velika kazna ako netko prekrši? Pa mislim da nema velike kazne za onu osobu koja prekrši dakle mjeru samoizolacije. Jer samim time, kao što je i doktorica Markotić rekla, to je kao da šetate po Stradunu s pištoljem. Dakle, taj virus je praktički oružje koje može ubiti neke druge osobe. Evo, upravo sam dobila informaciju kako su u Crnoj Gori ipak 2 slučaja zaraze koronavirusom potvrđena. Ravnatelju, evo, 2 ženske osobe. A taman smo spominjali kako Crna Gora nema zaraženih. Pa evo, to vam je dokaz kako se situacija mijenja u biti, i sata u sat. Ne samo iz sata u sat, nego ono, iz minute u minutu doslovno se mijenja 2 zaražene osobe. Trebamo li mi sad strahovati? Pa ne moramo, granice su pod nadzorom, nema zaista razloga što se tiče granica da strahujemo. Ono jedino znači zaista će da se karantenu 30 plašimo dana. Je dakle ljudi koji nose trenutno virusa, koji su još u fazi inkubacije, dakle koji još nisu ispolili svoje simptome. Jasno, striktno pridržavanje ovih mjera. Da. Vi ste iz opće bolnice Dubrovnik prije 2 dana, ako se ne varam, poslali i odnosno priopćenje, obavijest medijima da je sve otkazano, odnosno samo one neophodne stvari i operativni zahvat. Tako nije, dakle, bilo je, znate, dobili smo naputak od ministarstva. Mi smo prije toga, kao što znate, stornirali posjete još prije pojave koronavirusa. Neke smo restriktivne mjere donijeli. Sada smo donijeli, dakle, sukladno naputcima ministarstva i Nacionalnog stožera za borbu protiv koronavirusa,
smo napravili, dakle, program se radi samo onaj hitni, pregledi se rade oni hitni, međutim, pacijenti zaista koji imaju one neposredno ugrožavajuće bolesti, kao što su maligne, kardiovaskularne, dijagnostika, pregledi djece, određeni pregled, dakle, koji ne mogu se naknadno napraviti, se normalno rade. I još kroz par dana doće do još određenog prilagođavanja radnog vremena, odnosno radnog rasporeda sukladno kadrovskoj situaciji, sukladno pojavi korone. I jasno na način da idemo ipak niz ruku pacijentima, ali sve će ovisiti o tome što će se događati sa koronavirusom. A kakve su vaše promjene? Kad bi ovo moglo završiti sad s koronavirusom? A čujte, završe. Globalni smo sustav, ne može u nas završiti prije nego što završi u našem susjedstvu. Da rezimiramo za kraj, stožer je spreman, vi ste spremni za prvi slučaj COVID-19 i nema mjesta strahu ni panici, naši sugrađani mogu biti sigurni, nema potrebe za tolikim šopingiranjem i kupovanjem hrane, potrepština, svega će biti. Pa zasigurno da će biti i ono što želim još jednom iskoristiti priliku i pozvati naše sugrađane na odgovorno ponašanje, jer na takav način pomažu sebi, svojim najmilijima i našim sugrađanima. Hvala vam puno obojici na izdvojenom vremenu i gostovanju u Točki gledišta. Hvala vama. Hvala. Cijenjeni gledatelji, hvala vam na pozornosti. Do sljedećeg utorka. Srdačan pozdrav.